Evo jedne misterije zbog kojeg je odlijepio čitav internet. Dakle, sve je počelo kada je jedan švedski IT bloger dobio kovertu sa diskom. Na njemu je bio snimljen samo jedan video. Na ekranu ćete vidjeti kako se zvao taj fajl. A kada binarni kod prebacite u riječ, dobit ćete muerte, odnosno smrt na španskom, ali tu je tek početak misterije. Bloger je analizirao podatke i ustanovio da se u samom snimku nalazi gomila informacija. Neke su kriptovane, a neke skrivene. Recimo, otkrio je kod koji je prebačen u riječi, znači imate godinu dana ili manje. Tu je i poruka već si mrtav. Uz to negdje postoje i koordinate Bijele kuće, zbog čega neki misle da je u pitanju prijetnja američkom predsjedniku. Ustanovljeno je da čovjek na slici nosi masku iz vremena crne smrti ili kuge. U rješavanju zagonetke su se uključili brojni stručnjaci širom neta i otkrili još tragova. I svi su dosta jezivi, odnosno poručuju da će neko umrijeti manje više, a tu su i slike lobanja i slično. Možda je samo zezanje nekog bolesnog uma, ali taj je baš morao da se potrudi da uradi sve ovo. A možda i nije zezanje.